gostoprimstvu, naše gradonačelnice gospođe Komes i gospođe Celjaku. S obzirom da se danas u Petrinji, ovdje u Gradskoj munjari, organizira i to sjajno obnovljeno munjari nakon potresa, organizira sastanak Gospodarsko-socijalnog vijeća, jedan od četiri kvartalna sastanka gdje su sudjelovali i osobno veći broj članica i članova Vlade, gdje je temeljni cilj bio nacionalni plan stambene politike koji smo objasnili našim socijalnim partnerima i naravno širi uvodni govor o gospodarskoj i socijalnoj situaciji u Hrvatskoj. Mislim da je dijalog koji imamo i sa poslodavcima i sa sindikatima i da su to dobar, koristan, da je sada nakon više od 8 godina suradnje stupanj povjerenja i razumijevanja na visokoj razini, a to se vidi u konačnici u kvalitetnim zakonodavstvu i naravno većim plaćama zaposlenih, bilo da je riječ o privatnom, javnom i državnom sektoru i na tom tragu mislim da je prvi dojam i prve reakcije koje se sada čuo na nacionalni plan stambene politike pozitivan, što znači da smo itekako prepoznali temu koja je jako važna, osobito mladim obiteljima, priuštivost stanovanja nije samo hrvatska tema, na to možemo reći skoro i evropska tema, Europske komisije, i radit ćemo na tome da se svim mjerama, bilo da je riječ o politici koju nosim kao čelno ministarstvo graditeljstva, da je riječ o ministarstvu financija, ministarstvu turizma, ministarstvu demografije, vodi računa o stvaranju pretpostavki i za povoljni najam i za priuštiviju cijenu kupnje nekretnina, osobito za mlade. Evo, to je svoj godin. Pa imali smo jako dobar otvoren sastanak jučer sa gospođom Kovešić, koja je europska javna tužiteljica. Kao što znate, hrvatska vlada je od početka krenula ta ideja pojačane suradnje i postavljanje Ureda europskog javnog tužitelja bila među onih prvih 16 ili 17 zemalja koji su ušli u okvir suradnje. Sad je čini mi se ostalo samo 2 ili 3 zemlje koje još nisu bile suradnje. Ja sam to osobno podržavao još i kao zastupnik u Europskom parlamentu. Mislim da je ta suradnja se do sada pokazala jako dobro, što se tiče pristupima bilo kakvim informacijama i bazama podataka, to je vrlo jednostavno načelo. Svakoj bazi podataka odgovara je baza podataka Hrvatske države, najčešće su to baze podataka Ministarstva financija i nešto što ima MUP. EPO ima jednak pristup, imaće jednak pristup kao što ima i glavno državno odvjetništvo, kao državno odvjetništvo, naravno sukladno onim nadležnostima koje su nadležnosti Europskog javnog tužitelja, to je da li ima zlouporaba sredstava Europskog. Ima nekakve dvojbe i dalje oko toga što su nadležnosti EPO-a, što su nadležnosti USKOK-a, odnosno DORK-a. Jeste li se na neki način složili sa Koveši oko slučaja povezanih uz Geodetski fakultet u posljednje vrijeme? Nema spomena više o tome. Gledajte, nije ona tu da ulazi u pojedini slučaj. Što se tiče naše pozicije, ona je jasna, puno pravo, puna nadležnost, ja bih rekao čak 100% jasna slučaj. Projekt je Geodetskog fakulteta koji je bio financiran sredstvima iz kohezijskog fonda, brodovi, ne znam što je bilo, dapače, puna podrška, međutim, proširena nadležnost koja se odnosila na postpotresnu obnovu, gdje je sasvim jasno utvrđeno i to pismeno od svih resora, Ministarstvo graditeljstva, Ministarstvo kulture, Ministarstvo financija, Središnje agencije za financiranje i ugovaranje, gdje je potvrđeno da niti jedan euro nije potrošen sredstava. Tu je stvar što se nas tiče jasna i nepromijenjena, ali to nije bio predmet slučaja, kao što vidite od one velike buke i drame koja je nastajala u oči parlamentarnih izbora, jer ovdje je praktički ništa. Dimna zavjesa, je onda to zaboravljeno? Ne, dimna zavjesa je bačena u hrvatski politički i medijski prostor o tome da nešto nije u redu s ministricom kulture. Mi smo ti koji smo pretrpili štetu. To je poanta, to je dimna zavjesa. To je cijelo vrijeme imam, ja se borim principijalno, sad više ne kao predsjednik Vlade, nego kao čovjek, kao pravnik u krajnjoj liniji, borim se protiv situacije u kojima se o bilo kojem predmetu, jer to nacionalna nadležnost europska, dovodimo u situaciju da se određuju privilegirane informacije koje postoje u tijelima kaznenog progona, unaprijed pušta u medije, stvara se medijsko politički klim za neki klim, osuđen ovakav i onakav, time se automatski radi pritisak na sudstvo, jer mi to je najde, sudci su i ovdje, vam čitaju na ovdje,
onda što? Utječemo na proces nekretnine, ono što smo rekli, glavna stvar, utječe se na prava okrivljenika, utječe se na pravični postupak. Konačno se bilo je mega eksponiranih medijskih slučajeva sa izrazito visoko profilnim ljudima koji su bili involvirani, su na kraju završili sa oslobađajućom presudom. Uništene političke karijere, uništene poslovne karijere, uništeni obiteljski život i propušteno, recimo, 15 najboljih godina, znači to nekom dovodi 40-ima, a dovodi da sam ili pred 60-u, nema promašen život. Ja sam protiv takvih situacija. Nismo za zaštitu bilo to, a protiv. Svako mora odgovarati. Niko nema mandata, pogotovo neko je dovezen za državu ili za javne firme, da čini kaznena djela i razgovarali funkcije na kojima je. Ne da Bože to. Nismo ni za ovu hajku, harangu koja se najčešće događa. Ono što je bilo tada, bilo upravo to. Ko je imao što je to? Nismo.